je najdraži doručak. Lako. I znanost će mi pomoć. Već sam naučio kako povećat kečap. Sve za moju sestru. Za početak trebaš staviti kalup na tavu, moje u obliku zečje glave. Zatim nekoliko jaja. Oh ne. Trebaš odvojiti bjelanjke i žumanjke. To treba učiniti jer su oči mog zeca žumanjci. Ostatak njegovog lica su bjelanjci. Oni sigurno dobro broje. Djed, što misliš? Vrijeme je da počnem. Što će ona učiniti za znanost? Pa vrijeme je da testiram svoj povećavajući zrak na jajima. Ej, Čini se da ga nisi povećao, već smanjio. To nije smiješno. Nešto je pošlo po zlu. Ne brini. Sigurno ću uspjeti. Pa, jesi li već ljubomoran na mene? To više nije samo znanost. To je prava magija. Super! Vrijeme je da ubacim ovo ogromno jaje u tavu. Ovdje ga sigurno neće biti moguće razbiti. To je sjajno. Ova tvoja znanost je glupost. Evo, moje glavne vještine. Učinit ću nešto stvarno neobično za Viki. Prvo, treba razbiti jaja u posebne kalupe. Jedan kalup za jedno jaje. Zatim ih staviti u kipuću vodu. Dok se jaja kuhaju, napravit ću sendvič. Prvo, treba zgnječiti avokado i namazati ga na krug. Dobivena jaja treba rasporediti oko toga. Pogledaj, izgleda kao zeko koji sjedi na travnjaku. Zar to nije preslatko? Više volim svog zeca. Ima tako velike oči. I postao sam tvorac najvećih jaja. Viki to sigurno nikad prije nije probala. Malo kečapa, kojeg sam povećao na samom početku, također ne škodi. Pa Viki, vrijeme je da izabereš pobjednika. Sve izgleda tako ukusno. Mislim da ću prvo probati zečja jaja moje sestre. Ideja je cool. Ima nevjerojatan okus. Stvarno mi se sviđa. Jako mi je drago. Što je to zanimljivo što je kuhar pripremio za mene. I opet zeko, ali ovaj put je potpuno drugačiji. Da vidimo. Ukusno. Znao sam to. Jaja, da, ali mrzim avokado. Želim ispljunuti tu stvar. I što je ovo? Djede, kakvo je to divovsko jaje? Ne, neću dopustiti eksperimente na sebi. Dakle, sestro, ti si pobjednica. To je sjajno, sjajno i tebi bi se Viki svidjelo. A u drugom krugu želim da mi napraviš koktel. Znam nekoliko fora recepata. Ovo je vrlo zanimljiv test. Koktel? Lako! Nije mi strano miješati sve vrste tekućina. Za početak želim kuhati lizalice na štapićima. Da bih to učinio, ulit ću lizalice u tekućem obliku u kalupe. Nakon toga umočim štapić tamo, prethodno posut šećerom. Ostaje označiti vrijeme. Lizalice će uskoro biti gotove. Idem malo odspavati. On stvarno spava. On će praviti manje buke. A ja želim napraviti jagode, Sprite i malo leda za koktel. Napravit ću to u blenderu kako bih dobila pravi koktel. Točnije, njegov prvi dio. fenomenalno. Mango će ići sljedeći. Također ću ga pomiješati sa Spriteom i ledom. Nakon toga ulit ću drugi sloj u ovu veliku čašu. Ali to nije kraj. Kada ću iskoristiti moje omiljene bojovnice? Ovo će biti posljednji treći sloj mojeg koktela? Da, ispalo je bolje nego u hotelima na najboljim odmaralištima. Ako ga ukrasim jagodom i kriškom slamke... što je to? Čini se da je sve spremno. Volim lizalice. Ispale su odlično. Jesi li ljubomoran na mene?
Pogledaj kako su ovi kristali cool! To nije sve. Sada ću uzeti čašu i umočiti je u obojeni šećer. Nakon toga treba ubaciti lizalice u ove čaše. Dodati malo leda i sprajta. Ispalo je super. Oh ne. Bingo! O, imam ideju. U svoj koktel ću samo pomiješati Vikine najdraže poslastice. Počet ću sa Skittles bombonima. Da, čak ni ja ne mogu proći pored njih. Tako su ukusni. Bit će na dnu mog akvarija, kao kamenčići. Ledena marmelada i neka plava fanta. To će biti osnova koktela. Pogledaj, vrlo je slično akvariju. Viki, vrijeme je za probati. Kako ovi kokteli izgledaju cool. Možda ću prvo probati ovaj morski koktel od svoje sestre. Prekrasno i ukusno. Posebno za tebe. Šef, i ti si dao sve od sebe. Nevjerojatno ukusno. Pokušao sam. Djede, definitivno nisam očekivala takvu ljepotu od tebe. Ne znam ni odakle početi, možda s crvenim. Veliki plus je što si napravio ne samo koktel, već s lizalicama. Vrlo je ukusno. Djede, ti si pobjednik. Djede, ti si pobjednik. O, stvarno? Hura? O, hvala ti, unuko. U trećem krugu pripremi mi neku neobičnu salatu. Salata? Lako. Biće gotova. Nikad nisam kuhala salate. Mislim da je lako. Cure, polako. Ja prva. Imam sjajan plan. Svi znaju da nema ničeg boljeg od povrća koje uberete iz vrta. Pa zašto ne bih imao svoj vlastiti kućni vrt? A uzet ću neke uzorke iz toga. Na primjer salatu. Zato samo trebate posaditi sjeme salate u lonac sa zemljom. O, salata je gotova. More usput je eksperimentalno. Trebalo bi narasti za nekoliko sekundi. Voda, u redu. Pa, to je samo voda. Ali pogledaj kako brzo je salata ispala. Po mom mišljenju, ovo je pravo čudo. Da, djedice, očito ne zna kako rukovati povrćem. Tko to jede? Pa, ovdje je komplicirano. Čuo sam da svi vole krekere u salati. Dakle, malo graha i umaka od rajčice na vrhu. Što? Kako odvratno izgleda. Tko to jede? Upravo sam napravio savršeno stanište za dinosaura. Ima trave i kamen, sve što ti treba. I ukusno je. Mislim da ova kreacija može nadmašiti bilo koju drugu salatu. Dakle, imam sve šanse. Prvo, treba skupiti sve povrće zajedno i narezati ga na komade. Vrlo je lako to učiniti, ali obična salata je dosadna. Evo salate napravljene u stilu moderne umjetnosti. Ovo je nešto super cool. Djed, to je sjajno. Šef, sviđa li ti se? Ne, sviđa mi se salata koju ću napraviti. Prvo, tanjur treba namazati umakom. Zatim, raženi kruh treba staviti u blender da se samelje u sitne mrvice. Mrvice treba posuti po umaku. Sada će se koristiti povrće. Posadit ću ih kao da rastu iz ovog umaka, odnosno iz zemlje. Po mom mišljenju, ovo je vrlo neobična ideja. Ovako se salate poslužuju u najboljim restoranima. Sve izgleda jednostavno nestvarno. Podijelit ću to s djedom. Kakav cool i ogroman dinosaur. Pitam se od čega je napravljen. Prestani. Da vidimo! Čokolada! Osim toga, nerealno je ukusna. Kakva je ovo stijena? Loše je. Ne volim grah. Nisam znao. Seko, uzalud si išla u umjetničku školu. Ne možeš ni povrće nacrtati. Probaj za sebe. Ali kuharova salata izgleda najcool. Pa, vrijeme je da je probam. Gdje je moja žlica? Idemo. Samo zelje. Mrzim to. Samo si premlad. ne. Mala sestro, čestitam ti na pobjedi. To je sjajno.
Danas imam stvarno sreće. Osjećam se kao pravi kuhar. Spremni smo. Bok, pogledaj, sada ću pritisnuti ovaj gumb. Pogledaj kakva divna igračka. Ovaj mali Yoda. Onaj tko ga bolje nacrta dobit će ovu nagradu. Počnimo, idemo. U redu. Počinjem. Pa, crni, nacrtajmo neke uši, neke oči i malo ćemo zaokružiti obris ruke. Sjajno. Vrlo je lijepo. Sada mi treba malo zelene boje. Napravit ću vrlo lijepo lice i obojiti ga malo bijelo. Samo malo ružičasto također. Pa, to je pravo umjetničko djelo. Bako, okreni se. Oprosti. U redu. Dobro. Napravit ću lice. Mislim da je prilično slično. Tako je slatko. Okrenimo ga. Vrijeme je isteklo. Pokaži mi što si napravio. Ovo je moj Yoda. Lijepo je. Zapravo ne. A ti? Ovo je moj rad. Trudio sam se. Pa, ti si ovdje pobjednik. Uzmi nagradu. Hura, pobjedio sam. Sada da vidimo što može učiniti. Pritisni gumb i može okrenuti glavu. I stvarno se kreće. Smiješan je. Kakva mekana lopatica, a vruće je. Dakle, trebam te staviti na tvoje mjesto. Evo tvoje nagrade, leteća vila. Ja želim jednu. I vrijeme je počelo. Počinjem. U redu. Odmah ću uzeti crnu. Uljepšat ću je što prije. Dakle, suknja, neke cipele i naravno ružičasta kosa. I naravno, prekrasne ruke. Neću zaboraviti na vilinska krila. Napravit ću najljepšu vilinsku palačinku. Odlično sam to napravila. Što imaš tamo? Ne virkaj. Kako da to nacrtam? U redu, smislio sam ideju. Napravit ću konture očiju i lica crnom bojom. Nacrtat ću prekrasne trepavice, usta, nos i također ću ga obojiti plavo. Ocrtat ću lice i napraviti super bijelo lice. Tako je cool. Jao, vrijeme je isteklo, pokaži mi što imaš. Već? U redu. To je moje Yoda lice. Kakav slatkiš, ha? Ne. A što je s tobom? A ovo je moja palačinka. Pogledaj kakva slatka vila. Ne, nije dobro. Što ćemo učiniti? Mislim da je zapravo lijepo. Ups. Hej. Ideja. Gledaj, bako, kako je sada? Dobro, evo ga. Oboje pobjeđujete ovaj put. To je tako cool. Igrajmo se. To je to. Još jednom. U redu, djevojke. Pogledajte kakvu slatku patkicu imam. Bit će nagrada. Kakva slatkica. Ostani ovdje za sada. I vrijeme je počelo. Da, želim se igrati s njim. Uzet ću narančasto. I napravit ću crni obrub. Dodajmo malo žute i plave. Okrećem ga. Mislim da je zapravo fora. Uplašio si me. Ne brini. Dakle, napravit ću kljun crnim i crvenim. Onda ću sve zaokružiti. Naravno, pačić će biti svjetlo žut. Takvu patku imam. Baš takvu. Vrijeme je isteklo, djevojke. Vrijeme je da provjerimo rezultat. Pa, kako ti se sviđa ovaj? I ja sam dobila pravu slatkicu. Što? Vidjet ćemo. Ne, tvoj nije baš sladak. Duh, wow. Evo, pobjedio si. Kakva je ovo slatkica? Kako divno. Stavimo ga ovdje u vodu da može plivati. Tako je sladak. Patkice, sviđa li ti se ova voda? Tako je sladak. Ne mogu. Već ga volim. Kamen, papir, škare. Pobjedila sam. Jupi. Pogledaj. Bog, i ovo sam ja kako sam te igrao. Wow, želim ovo. Vrijeme je počelo. Idemo, cure.
Uzet ću crnog. Dakle, trebaš sve točno izmjeriti. Visinu, oči, sada uši, tijelo. Idemo dalje. Napravit ću obris crnim i sve ću obojiti žuto. Dao sam tvojoj glavi osmijeh, zube i to je sve što nam treba. Osjećam da će biti savršeno. Zamijenimo se. Hajde. Dakle, pažljivo premazujem žuto. I sada ću ga okrenuti. To je vrsta Pikachua koju sam dobio. Još malo žuto, crveno, još malo i tu je. To je ono što imamo. Bako, prestani spavati. Oprostite, djevojke. Da, vrijeme je odavno prošlo. Sviđa li ti se moj Pikachu? On je zgodan, a tvoj je... Oprosti. Ne, malo je čudno. Što ima? Brittany, ti pobjeđuješ. Izvoli. Vau, on je tako cool. Vau. Ne, neću ti ga dati. Moje. Što je to? Super nagrada od Angry Birds. Ovo će biti tvoja nagrada i također, zabavno je jer je torta. Angry Birds torta u duginim bojama. Vrijeme je počelo. Hajde. U redu. Spremni smo. Ja ću to brže. Ne, ja ću. Da vidimo tko će dobiti tortu. Ne. Ja ću pobijediti i pojest ću ga potpuno. Idemo na konturu neke oči. Popunjavam crvenom bojom. Bit će prekrasno i napravit ću prekrasnu pticu također. Naravno, napravit ću crni obris. Neke oči... Kako je sladak? Kako dobro radim. Sada obojaj oči bijelom bojom, a ostatak će biti crven i malo žute neće škoditi. Sada ga okreni, pažljivo ću završiti oči. Okreni ga i idealno je. Stani, vrijeme je isteklo. Jesam li pobjedio? Kakvu pticu imam? Nisi vidio moju umjetnost. Kako neuredno. Da, ovo je vrlo lijepo. Tvoja pobjednička torta je ovdje. Super, prekrasno je. Tako ukusno. O moj Bože. Vau, i to je torta u duginim bojama. Mislim da ću je i ja probati. Jupi, ja. Žao mi je. Tako je ukusno. Jednostavno nisam mogla stati. Ne diraj više moju tortu. Ne trebam više. Kakvog je okusa crvena? Hajdemo probati. Hej, i eto ti plave na čelu. Djevojke, prestanite. Imam tako veliku nagradu, dinosaura. Pogledajte. Vrijeme je počelo. Naprijed. U redu. Pa, spremni za bitku? Dakle, nacrtat ću obris crnom bojom. Učinit ću ga zanimljivijim. Oči i usta. Sada, naravno, bež, ružičasta, plave oči. Kakav sladak dinosaur. U redu. Okrenimo ga. Čekaj, ali prije toga... mala šala. Hej, evo ti plava. Ovdje sam, a vrijeme otkucava. U redu. Da, žao mi je. Moramo se baciti na posao. Pažljivo ću prebojati plavo i ružičasto. Popunimo praznine i taj vrlo slatki dinosaur će biti savršen. Sada ga možemo okrenuti. Tako je sladak. A moj je ovakav. Vrijeme je isteklo. U redu. Na 3. 1, 2, 3. Ha! Moja slatkica. Ne, to je stvarno loše. A tvoja? A moja je zapravo prilično lijepa. Kako lijepo! Ovo je tvoj dinosaur s bombonima. To je tvoja nagrada. Uzmi ga. Tako sam sretan. Pojest ću ih sve sada. Uzet ću 3 bombona odjednom. Omoti od bombona van. Tako ukusno. Kako ukusno. Kao ovi bomboni su sve. Dijeliš sa mnom. Hvala. To su tako cool nagrade. Je li vam se svidio